Mario, dobrodošli u intervju tjedna Dubrovačke televizije. Hvala na pozivu, pozdrav svima koji nas gledaju. Evo, vi ste predsjednik Zajednice tehničke kulture grada Dubrovnika, ali ujedno i potpredsjednik Zajednice tehničke kulture Dubrovačko-neretvanske županije. Za naše gledatelje možete li pojasniti koja je konkretno vaša uloga, što radite? Predsjednik i dopredsjednik županijske, to je volonterska funkcija. Imamo zaposlenu profesionalnu tajnicu koju dijeli grad i županija, dijele troškove, a to je dio ustroja tehničke kulture. Znači, zajednice tehničke kulture isto su ustrojene kao neprofitne udruge i one su zadužene za koordinaciju rada udruga tehničke kulture na području grada i na području županije. Na razini Hrvatske ima Hrvatska zajednica tehničke kulture, onda idu županijske, gradske zajednice tehničke kulture i onda su same udruge tehničke kulture. Znači vi svi praktički volontirate, i vi kao predsjednik i Jelena Vlahović kao tajnica? Jelena je kao tajnica, ali ne u smislu sekretarice, nego glavnog operativca koji odrađuje ogroman posao. Ona je profesionalac i ona je zaposlena, dijelije, to sam već malo prije rekao, dijelije Gradska zajednica tehničke kulture i Županijska zajednica tehničke kulture. Kakva je suradnja sa glavnom ovom zajednicom tehničke kulture na razini države? Kako je to koordinirano? Možete li malo pojasniti? Suradnja je dobra, od njih dobijamo inicijative i pomoć kod nekih projekata. Daju nam smjernice, godišnje smjernice rada i tako dalje. Ali imamo priličnu slobodu što ćemo raditi tijekom godine. Kako organizirate taj plan i program, što ćete raditi? Pa, postoje dva dijela plana i programa. Jedan dio plana i programa donose same udruge. Znači, udruge raspiše se natječaj javnih potreba u tehničkoj kulturi gdje udruge prijavljuju svoje projekte na temelju kojih će dobiti od grada, odnosno županije, sredstva za odrađivanje tih projekata. To je jedan dio. Drugi dio su neki projekti koji su izravno pod zajednicom tehničke kulture i onda mi isto to prijavljujemo gradu kao naše projekte. Znači, postoje dvije vrste projekata. U konačnici, kad se dođe do odrađivanja projekata, to je vrlo slično. Znači, građani, odnosno djeca, učenici, tako ne mogu više prepoznati što odrađuje zajednica tehničke kulture, što odrađuju pojedine udruge. Evo, nedavno se dosta medijske prašine diglo po pitanju dodjele sredstava grada Dubrovnika zajednici tehničke kulture. Naime, grad Dubrovnik je zajednici tehničke kulture grada Dubrovnika dodijelio 664.000 kuna iz proračuna. To se nije svidjelo pojedinim gradskim vijećnicima. Evo, gradski vijećnik HNS-a Miho Obradović je u intervju tjedna, također gostujući za Dubrovačku televiziju, kazao kako mu nije jasno gdje idu ti silni novci, konkretno se dotaknuo aerokluba Nimbus. Pa evo, možete li nam vi pojasniti na što se točno raspodjeljuje taj novac od 664.000 kuna? Meni je žao što je uopće do toga došlo. Ja sam i objavio malo pojašnjenje na našim stranicama, poslije su to prenijeli mediji pa su dali malo bombastične... Sočnosti. Da. Prenijeli su korektan tekst, ali su onda malo naslov su malo doradili, da. Malo su naslovima sve skupa pojačali. Kaže, meni je žao što je do toga došlo. Čak sam prije nego što sam napisao neku vrstu odgovora, sam pokušao kontaktirati gospodina Obradovića, pa sam zvao u stranačke prostorije. Čak sam i, pošto mi je to blizu posla, pokušao sam 2 puta svratiti prije nego što objavim, da sjednemo, popijemo kavu i malo popričamo, da mu sve objasnim kako to funkcionira, jer je totalno kriva adresa ovaj put uopće za tako nešto pričati, pošto je cijeli postupak takav da, mislim, da svi rade. Ja sam napisao i u mom odgovoru da svi rade, mi bi bili mala Švicarska da se radi na takav način, jer je već prije par godina dijelom to i država propisuje različitim uredbama kako se dodjeljuju novci civilnom društvu i tako dalje, ali imaju i uredbe na razini grada. Uglavnom ima vrlo složena procedura i meni je neugodno nekad kad neke udruge za dobit možda 1000-2 kuna moraju to sve proći. Znači, kreće se raspisivanje natječaja, udruge prijavljuju projekte. Evo, ja sam
donio ovdje za pokazati, ima debeli registrator, projekti Jeste li se vi, od ove godine, recite. Jeste li se našli sa vijećnikom Obradovićem? Nažalost nisam još uvijek, ali evo mi smo otvoreni za razgovor. Evo možemo mu pokazati ovaj registrator. Znači ovo su projekti koji su poslali udruge na propisanim obrascima. Obrasci dijelom sliče čak na pojednostavljene obrasce koje koristi EU za prijavu njihovih projekata. Znači, vrlo kompleksna dokumentacija, različite potvrde, od potvrde o nekažnjavanju do potvrde da nema dvostrukog, recimo, financiranja, da se ne bi isti projekt financirao s dvije strane i tako dalje. Svakako ćemo o tome kasnije. Što vas je konkretno zasmetalo? Rekli ste u vašem priopćenju da je to prikupljanje političkih poena. Pa tako mi se činilo, takav je dojam da se jednostavno gospar vijećnik bunio, žalio na nešto što predlaže vlast, a on kao oporba mora negdje naći prostora za nešto pobuniti, ali kažem, čini mi se da je pronašao. Čak je situacija bila takva da, gledao sam poslije snimku svega gradskog vijeća, da su nas dvoje oporbenih vijećnika, pod navodnicima, branili. Znači, isto oporba je morala izaći van i reći nije to baš tako. Znači, gospođa Bonačić i gospar Ljubo Nikolić, koji vrlo detaljno prati naš rad, i da gospar Ljubo nešto sad reče da nešto kod nas nije u redu, to bi vjerojatno bilo utemeljeno, jer sam ga vidio. A zašto je onda od Miha Obradovića neutemeljeno, sami ste rekli? Pa mislim da dovoljno ne pozna naš rad, da ne pozna opće proceduru kako se to, znači to što je on dobio na papiru jednu stavku gdje piše, ne znam, promocije zrakoplovnih djelatnosti, mislim da je to spomenuo, to je sad stvar je li se na pravi način pripremaju te sjednice gradskog vijeća, odnosno mogu li vijećnici dobiti više materijala. Vjerojatno ne bi vijećnici voljeli da dobiju cijeli ovaj registrator sa svim projektima koje su udruge poslale. Znači, da li bi im trebalo dati malo opširnije, da imaju više informacija, ali s druge strane on se uvijek može obratiti, recimo, nama. Mislite da je iz neznanja tako nešto? Pa čini mi se da nije dobro proučio kako to sve skupa funkcionira. Osim toga i sama procedura dodjele novca u nastavku, znači kad se prođu prijave na sam natječaj od strane udruga, onda nastupa povjerenstvo koje su isto izglasali gradski vijećnici. A tko je u tom povjerenstvu, je li znate? Pa znam, ove godine je bila gospođa Jelena Dačić, bio je gospar Pezo, Maslać, Ana Marija Pilato iz Dure i Nikša Vlahušić iz Dure. Što se tiče Nikše, kad smo sjeli na pripremnom sastanku, odmah smo se dogovorili da on neće aktivno sudjelovati u bodovanju tih projekata, zato što je aktivan volonter i sam radi kao volonter u udruzi i da ne bi slučajno bilo nekakvih sumnji. Znači, čak smo i o tome vodili računa, iako je vjerojatno nekome promaklo u gradu kad je predlagano to povjerenstvo, da je on aktivan u jednoj od udruga i da ne bi bilo kasnije nikakvih problema. To mi smo sami na pripremnom sastanku, jer smo imali sa svim članovima povjerenstva jedan pripremni sastanak gdje smo im predali materijale i rekli smo da im stojimo na raspolaganju za sve dodatne informacije, ali oni su potpuno samostalno obavili bodovanje i količina kuna koju će dobiti po pojedinom projektu udruge, to je rezultat čisto bodovanja od strane povjerenstva. Znači, zajednica tehničke kulture, osim nekakve tehničke podrške radu povjerenstva, nije imala nikakvog utjecaja na sam rezultat. Na što ćete utrošiti konkretno? Na što ide, kako ste raspodijelili, odnosno raspoređuje li to udruga ili netko drugi? Na što će se te 664.000 kuna potrošiti? Imate 30 članica. Pa, udrugama je otprilike namijenjeno izravno za njihove projekte pola toga. Znači, dio ide za same troškove. Znači, imamo zaposlenu Jelenu, nažalost, prošli tjedan. Je li ona jedina zaposlena? Nije to upravo, evo, želim reći, imali smo našu Marinu koja je radila u računovodstvu administracije, nažalost prošli tjedan je umrla poslije duge i teške bolesti, dugo se s tim borila. Znači, imali smo 2 zaposlene osobe, sad je ostala sama Jelena i troškove te 2 zaposlene osobe su dijelili grad i županija. Znači, dio troškova ide na to, onda idu materijalni troškovi, samo režije i tako dalje. Onda idu projekti koje odrađuje sama zajednica tehničke kulture i onda polovica se dijeli udrugama na temelju onog što su prijavili troškovnika. Svaki projekt ima
ima troškovnik. I sad, nažalost, udruge već par zadnjih godina traže negdje, prijavljuju projekte u vrijednosti, ne znam, 800-900 tisuća kuna, a dobiju nešto više od 300 tisuća kuna, tako da u principu svaka udruga dobije negdje u prosjeku, znači neki dobiju malo više, zavisi koliko su bodova dobili, ali dobiju negdje u prosjeku oko trećinu onog što su tražili i onda je veliki problem u stvari udrugama odraditi te projekte. Jer po potpisanom ugovoru moraju ciljano trošiti sredstva na projekt. Znači ako udruga prijavi 2 projekta i sad za svaki dobije pola kuna očekivanih. Udruga ne može sad reći dobili smo 2 puta po pola kuna pa ćemo to se objediniti pa ćemo odraditi jedan projekt kako treba, a nećemo polovično odraditi oba projekta. Međutim, obzirom kako to sve skupa funkcionira, udruge moraju odraditi sve prijavljene projekte s onoliko kuna koliko su dobili. Jesu li vam dostatna ova sredstva koja ste dobili iz proračuna 664 tisuće kuna? Je li vam to ono što se reče kolokvijalno taman ili vam je to premalo ili previše? Pa vidite, po ovom što sam spomenuo već koliko udruge traže za svoje projekte. Mislim, tehnička kultura nije baš jeftina, ako će neko nabaviti nekakav uređaj, recimo tehnički i tako dalje, to prilično košta. Tako da se udruge moraju snalaziti na druge načine, dijelom od članarine. Udruge koje imaju članarine, neke imaju, neke nemaju, onda različite donacije, sponzorstva i tako dalje. Svi se muče, svi se nekako snalaze da bi se ti projekti odradili. Tu definitivno će grad morat razmisliti, odlučiti se koliko sve te udruge, takve kakve su, područja kojim se bave, a to su jako široka područja. Znači, od tamo, ne znam, područja koja graniče sa sportom, tipa planinarstva, jedriličarstva, ronilaca, pa područja koja graniče s kulturom, recimo, tipa fotokluba, tipa audiovizualnih djelatnosti i tako dalje, do radioamatera, informatičara, robotičara i tako dalje. Znači jedno vrlo široko područje i tu stvarno bi trebalo prepoznati što je značajno gradu, što grad želi i dalje financirati i to nikako ne bismo smjeli gledati kao trošak, nego kao nekakvo ulaganje u budućnost. Mislim, Dubrovnik je pametan grad, ima jako lijepa strategija, vrlo detaljno napisana što bi trebalo sve u Dubrovniku biti na temelju toga što je pametan grad, međutim u praksi ne vidimo da se puno baš toga događa. Kako onda to promijeniti? Kako se pokrenuti s mrtve točke? Evo, sami ste rekli da je pametan grad, međutim... Pa ja mislim da treba krenuti od početka. Ne može strategija pametnog grada se temeljiti na tome da će doći 1-2 velike korporacije kojima Dubrovnik zanimljiv iz marketinških razloga i sad će odraditi jedan projekt vezan za pametan grad i onda će poći neki drugi grad i ta će tehnologija tu ostati prepuštena sama sebi. Mislite da se stihijski odrađuje posao? Pa mislim da bi trebalo stvarati pretpostavke u smislu da krenemo raditi već s osnovnim školama, sa srednjim školama, da ta djeca postanu, ona koja su zainteresirana naravno, da postanu pripremljena za sve te tehnologije, da krenu razmišljati u smjeru tih tehnologija i onda kad dođe vrijeme da oni imaju nekakve ideje koje se mogu realizirati, da im se da prilika i poduzetnička i tako dalje i da praktično od vlastitih snaga Dubrovnik pomalo postaje pametan grad. Na kraj krajeva znamo svi da nam je turizam presudan, monokultura. Zašto ne bi nekakva alternativa bila baš u dijelu nekakvih tehnologija koje su čista industrija, koje se danas jako traže. Ne može u nas biti teška industrija, ne može biti baš ni neka značajna poljoprivreda i tako dalje. Ako ćemo tražiti neku alternativu turizmu, možda je baš to u tom dijelu tehnologija. A da bi to bilo moguće, najvrijednije u tom području su ljudi i znanja. Da bi to imali, trebamo početi raditi s mladim generacijama. Ima jako puno djece i vrlo pametne, koliko je zajednica sposobne. tehničke kulture okuplja djece i mladi s kojima radite? Pa recimo sad ovo preko zime, kad nam je glavna sezona, kad nije blizu kraj škole, kad nisu ljetni praznici i tako, negdje na različite akcije okupimo između 150 i 200 djece svaki tjedan.
recimo sad zavisi koja je akcija, koji je uzrast, da li su to, ne znam, Lego kocke, da li su to mornarski čvorovi, da li je to robotika, da li je informatika, da li su neke aktivnosti u fotoklubu i tako dalje. Evo kad sam spomenuo fotoklub, možda da upozorim svih da je fotoklub je slavio 70 godina nedavno. Ja sam se isto prilično bavio fotografijom, bio sam i u 2 mandata u upravi fotokluba pa znam kakva je situacija. I fotoklub je praktično pred gašenjem. Znači, Fotoklub Marin Getaldić. Marin Getaldić je pred gašenjem. Znači, Zašto? Pa, Ali je toliko loše stanje. Pa stanje je loše utoliko što trenutno fotoklub je u prostorijama u Pomorskoj školi. Pomorskoj školi trebaju te prostorije i Pomorska škola je zamolila fotoklub da se iseli u idućih 2 mjeseca. I fotoklub sad nema gdje. Istovremeno je došla, u istom trenutku se dogodila eto slučajnost, izborna skupština. Trenutni predsjednik Miho odradio je dobar posao, ali zbog privatnih obveza ne može uzeti još jedan mandat i sad se nitko trenutno ne želi uopće prihvatiti rada upravi fotokluba, jer ako je to fotoklub bez prostora, vjerojatno će morati sve one slike, opremu i tako dalje što ima fotoklub kao predsjednik odnijeti doma, pretpostavim, spremni. Znači, A jeste li razgovarali možda s nadležnim institucijama, možda s gradom Dubrovnikom? Pa razgovarali smo, kad smo bili kod gradonačelnika, upozorili smo ga na taj problem i on je obećao da će pokušati naći neko rješenje, a pravo rješenje bi bio jedan kvalitetan prostor koji bi mogao služiti za okupljanje članova fotokluba, ali bi mogao biti mali izložbeni prostor. Mislim, fotoklub bez nekog zgodnog izložbenog prostora. Imamo primjere više gradova gdje fotoklubovi imaju izložbeni prostor. Sad, danas se mnogi bave fotografijom i mnogi misle da znaju dosta fotografiji. Izložbe se rade online. Kako vi komentirate, evo malo ćemo skrenuti s teme, baš kad ste se dotakli fotografije i da mnogi znaju sve o fotografiji, imamo doslovno poplavu fotografa, možemo naći na društvenim mrežama, ovaj fotografi, onaj fotografi. Znači, dovoljno je nabaviti fotoaparat i odmah svi su fotografi. Kako vi komentirate tu pa s jedne strane, hiperinflaciju, da tako nazovemo? Pa s jedne strane je sigurno dobro što je tehnologija omogućila ljudima da se stvarno masovno bave fotografijom i u cijeloj toj masi će sigurno izaći dosta kvalitetnih fotografa, ali definitivno je inflacija vrijednosti nekakvih estetskih kriterija što se tiče fotografije i mnogi ljudi ne znaju osnovne, klasične nekakve principe, načela dobre fotografije, kompozicije i tako dalje. Jednostavno su letjeli u cijelo to područje i ne misle uopće da to trebaju saznati. Mi smo više puta u fotoklubu organizirali tečajeve i dosta ljudi koji su se počeli baviti je upravo i došlo na tečajeve da nauče malo i teorije prije nego što se počnu baviti, ali velika većina, mislim da ih uopće to ne zanima. Ali svejedno postoji jako puno ljudi koji bi se htjeli na klasični način, starinski baviti fotografijom i čini mi se da bi trebalo to svakako njima omogućiti i bilo bi vrlo čudno da grad veličine značaja Dubrovnika u kulturi i tako dalje da nema fotoklub. Ali situacija je vrlo ozbiljna i vrlo lako se može dogoditi ako ne bude sad nekog značajnog pomaka da se fotoklub poslije 70 godina postojanja da se ugasi, što bi po meni stvarno bila velika šteta. Vratimo se još malo na rad udruga. Zanima me tko valorizira rad udruga? Je li postoji neko tijelo koje valorizira kako udruge rade? Pa ne postoji u smislu kvalitete rada, znači to je prepušteno građanima, medijima i tako dalje, ali se jako sve skupa financijski prati. Znači, projekti, troškovnik u projektu su temelj za to praćanje. Udruge moraju za svaku aktivnost imati račun. Mi čak tražimo da uz račun bude ili neka fotografija određene aktivnosti ili, ne znam, iz novina ili iz nekog drugog medija, da to bude popraćeno, da se stvarno vidi da je ta aktivnost odrađena. I u tom dijelu stvarno dosta se to striktno prati. Udruge moraju slati godišnja izvješća da se vidi da su kune sve potrošene na pravi način i to je dodatan razlog zašto mislim da kritika nije bila utemeljena, jer s jedne strane i sam natječajni postupak je takav da
ima jako malo prostora za pogodovanje nekome, a s druge strane i način praćenja je takav da se sredstva stvarno ne mogu trošiti nenamjenski. Mislite da je kritika išla u tom smjeru da vas se optužuje za neko pogodovanje ili nešto? Pa nije u stvari, kad sam ja to pogledao, očito je bila kritika uperena prema nama, tehničkoj kulturi, Nimbusu recimo. Ali vas sitko prije kritizirao? Pa koliko ja znam, tako javno nije. Ili vas pogodila takva kritika? Pa mene osobno je prilično pogodilo, ali znam opet da to mogu biti samo nekakve male političke borbe, pa da smo mi samo usputna žrtva, ali neke kolege, volontere je jako pogodilo, jer svi volonteri ulažu jako puno svog vremena u to. Financijski smo svi koji radimo volonterski u minusu. Ne znam, evo ja za 2,5 godine kao predsjednik Gradske zajednice tehničke kulture nisam ni jednu dnevnicu potrošio, nisam ni jednom išao na nekakav put. Mobitel je moj privatni, niko mi ne plaća troškove ni auta, ni mobitela i tako dalje. Prije isto, ne znam, bio sam u upravi Future, bio sam u upravi fotokluba Marin Getaldić i druge kolege koji su bile u upravi. Svi su oni financijski u minusu, jer jednostavno puno nekakvih sitnica se financira iz vlastitog špaga i ta sredstva se nikad kasnije ne refundiraju. Svi ti ljudi koji rade na taj način bili su pogođeni onakvim nastupom. Ja sam i objavio reagiranje koje mislim da je prilično pristojno napisano, čak se imenom govori se o gosparu gradskom vijećniku, čak nisam htio Niste ga htjeli imenovati? Nisam ga htio imenovati. Pa to je mogao biti bilo koji gradski vijećnik koji, gospara na kraj krajeva osobno i ne poznam, kaže rado bi s njime popio kavu da malo svemu skupa popričamo, pozvao bi ga na neke naše aktivnosti, ali čini mi se da gradski vijećnici imaju nezahvalnu funkciju da moraju raspravljati o jako puno stvari i da se o svemu moraju razumjeti, što je nemoguće. Neki sad su bolji u nekim područjima, drugi su bolje. Spomenuo sam gospara Ljuba Nikolića koji stvarno, što se tiče našeg područja, jako je upućen, ali on je bio na većini naših aktivnosti, predavanja, različitih radionica i tako dalje, a viđao sam ga i što druge udruge rade van područja tehničke kulture, viđao sam ga i tamo i on sigurno može kvalificirano govoriti o tome da li udruge kvalitetno rade, da li nam to treba, da li se to financira na pravi način i tako dalje. Možda u nekom drugom području neki drugi vijećnik može govoriti. Više zna. Pratite li rad gradskog vijeća kad smo se već dotakli gradskih vijećnika? Pa ponekad pogledam, ali najčešće te sjednice jako dugo traju i tako kad bi bio nekakav sažetak od pola sata najznačajnijih stvari, možda bi rado pogledao, ali pošto se to zna otegnuti dugo u noć i tako, ne mogu baš reći da redovito pratim. Evo, zajednica tehničke kulture ima 30 članica, je li tako? Da. Jesu li one sve aktivne, svih tih 30 članica? Pa većina članica je aktivno, ovisno o tome koliko su aktivne, to im isto ima utjecaj na dobijene kune. Da. Međutim, treba znati što se tiče udruga da sve imaju razdoblja povećane i smanjene aktivnosti. Jer većina udruga ima jezgru od, 5, 10, 15 ljudi koji su jako aktivni i koji oko sebe okupe još, 20, 30, 50 ljudi koji su možda malo pasivniji i koji čekaju da ova jezgra krene s nekim projektom, nekom akcijom, da se oni priključe. I sad kad se ova jezgra neke udruge malo umori, onda bude stagnacija u radu te udruge. Tako da, recimo, evo baš spomenuli ste Nimbus. Oni su aktivni, to sam primijetila. Međutim, malo listajući vašu web stranicu, vidjela sam da postoji i Aeroklub Dubrovnik. Međutim, nema nikakvih novosti pod Aeroklub Dubrovnik. Nisam mogla naći nikakvih aktivnosti, pa me zanima je li Aeroklub Dubrovnik ugašen ili je možda pod Aeroklubom Nimbus. Možete li nam malo samo pojasniti? Točno je da postoje 2 aerokluba, sad je puno aktivniji Nimbus. Nimbus je osnovan 2003. Krenuli su raditi, onda su imali jedno područje, jedno vrijeme smanjene aktivnosti i praktično su se
prošle jeseni opet okupili, dogovorili su da idu ozbiljno raditi, sad vjerojatno imaju 50-ak članova, što je za pola godine jako dobar broj, imaju više sekcija, imali su i više predavanja, više akcija namijenjenih građanima, djeci omogućili su, ne znam, našim građanima skakanje s padobranom, bavili su se i maketarstvom, bavili su se i poviješću zrakoplovstva i tako dalje. Drugi avioklub jednostavno sad ima malu krizu što se tiče... Ovaj Aeroklub Dubrovnik. Što se tiče broja članova i aktivnosti. Oni su se, to je ono što govorim, jednostavno se nekad ljudi u udrugama nakon puno volonterskog rada i tako malo umore, možda imaju i privatno drugih poslova i tako, i onda ta konkretna udruga bude u tom periodu manje aktivna. Tako da se mi nadamo da će se ponovno... Hoće li oni sad dobiti sredstva iz ovih 664.000 kuna Aeroklub Dubrovnik? Oni, koliko se sjećam, nisu prijavili, nisu ovaj put prijavili projekt. Znači oni su praktički se mogu ugasiti ako... Pa možda oni imaju sredstva iz drugih izvora ili su imali takve projekte koji nisu bili možda pogodni za prijavu na ovaj natječaj. Tako da nisu se sve udruge inače prijavile na natječaj. Zavisi od godišnjeg plana rada odgovarajuće udruge, jer projekt koji se prijavi mora stvarno biti ozbiljan, mora biti utemeljen, mora imati dobar troškovnik, mora imati ljude koji će odraditi. Znači mora biti nekakav i popis broj volontera koji će raditi, mora biti voditelj aktivnosti i tako dalje, i kasnije moraju biti potvrda da su te aktivnosti odrađene, bilo nekakva vlastita dokumentacija u smislu slika sa nekakvih aktivnosti i tako dalje, bilo, ne znam, iz različitih medija i to popraćeno odgovarajućim računima. Tako da, obzirom da je to sve skupa ozbiljno, nekad neke udruge odluče preskočiti neku godinu dok ne pripreme nekakav kvalitetni projekt. Evo, Aeroklub Nimbus je dobio od 664.000 kuna, malo više od 60.000 kuna, je li tako, ide na Aeroklub Nimbus. Na što će oni, koje aktivnosti su tu uključene u tih 60 i nešto tisuća kuna? Oni su imali već Aeronaut 1 i Aeronaut 2. To su bile manifestacije posvećene, višednevne manifestacije, sastavljene od predavanja, različitih vrsta predavanja, ne znam. Koliko su posjećena ta predavanja? Imali ljudi? Pa mene recimo iznenadilo, imali su aktivnost u zračnoj luci, što meni se činilo onako neće za djecu namijenjeno, znači natjecanje djece u izradi maketa aviona, onda bacanju tih modela aviona, tko će bolje dalje i tako dalje. I ja sam mislio, zračna luka neće htjeti roditelji dovesti djecu, ali na kraju, može se vidjeti po fotografijama u medijima, na kraju je bilo toliko djece, mislim da je ne znam, 70-80 djece na kraju došlo s roditeljima, tako da su oni imali problem uopće osigurati dovoljni broj modela i morali su iz pričuve donositi te modele da svako dijete dobije što je bilo obećano. Tako da je to bilo iznimno, ne znam, kad je bilo predavanje gospar Radonić, Ante, u vezi svemirskih letova, bilo je u kinu Viziji i ljudi su sjedali po podu. Znači, bilo je više ljudi nego što može stati u kino, tako da su izuzetno bile podsjećene te aktivnosti. Sad može biti problem, i to je, koliko sam shvatio, isto bila jedna kritika, zašto se to zove promocija zrakoplovnih djelatnosti. Pa postoji, zato prvo mogu se donekle složiti da je možda bio precizni, da je mogao biti precizniji naziv tog projekta. Ali postoje u stvari dobri razlozi. Jedan razlog je što je to sastavljeno od 5-6 različitih aktivnosti kojima je možda zajednička kapa upravo promocija tih zrakoplovnih djelatnosti. Drugi razlog može biti što udruge već unaprijed mogu očekivati dosta manje kuna nego što traže. Sa pitanje koju godinu. Neku će godinu dobiti pola, neku trećinu, što nas čeka do godine uopće ne znam. I onda, pošto će morati odraditi taj dio, onda je možda najbolje da se taj projekt zove malo neutralnije, da ono što će odraditi još uvijek bude pod tom kapom promocije zrakoplovnih djelatnosti. Evo, Aeroklub Nimbus je dobio 21.600 kuna za podizanje svijesti o zrakoplovnoj kulturi. To sam vidjela među stavkama. Možete li to malo pojasniti? Što podrazumijeva to podizanje svijesti o zrakoplovnoj kulturi? Kako mislite podići svijest o zrakoplovnoj kulturi? Pa,
kažem, može sad biti diskusija da li je to pravi naziv, ali to je bilo vezano između ostalog i za različita predavanja. Evo sad će još uvijek u sklopu festivala znanosti imat će recimo predavanje o fizici vezanoj za let aviona. Znači tamo nekakva Bernoullijeva jednadžba i tako dalje. Imali su predavanja o svemirskim letovima, imali su predavanja vezana za padobranstvo. Jesu to isključivo predavanja ili postoje možda u sklopu tih predavanja neki praktični dio tipa radionice? Recimo imali su radionicu slaganja padobrana. Pošto je dio, ne znam, 12 ili 15 naših sugrađana su već krajem prošle godine imali priliku skakati stvarno, poslije obuke skočiti s padobranom. Sad ovaj put je bila radionica za širi krug za sve zainteresirane kako se slaže padobran. S djecom su se radile različite radionice što se tiče maketarstva u avio području. Sad će biti uskoro vjerojatno manifestacija vezana za zmajeve, natjecanje djece u puštanju zmajeva i tako dalje. Znači, različite aktivnosti koje mogu biti interesantne građanima. Bilo je recimo Gospar Burđelez, vrlo zanimljivo predavanje o zrakoplovnim nesrećama i nezgodama na našem području, naročito u Konavlima, uglavnom za vrijeme Drugog svjetskog rata, recimo. Totalno nepoznato područje, bilo je izuzetno dobro i posjećeno i vrlo zanimljivo predavanje. Znači, radi se tako i različitim predavanjima, ali i aktivnostima koje su prilagođene djeci. Najavili ste i prvi put u Dubrovniku parajedriličarstvo organizirati. Tako je, kad to možemo oni imaju očekivati? 5-6, taj dio će trebati vidjeti s njima, jer ne znam točno kakvi su zadnji planovi, pošto su oni sad na 5-6 kolosijeka, tako da nije, ali imaju sekcije, voditelje sekcija, dobro su se organizirali, tako da ne sumnjam da će oni sve to skupa ostvariti, a sad Dubrovnik tu treba prepoznati nekakav svoj interes, da li možda u tom turističkom dijelu ili u nekakvom drugom, ali to važi u stvari za cijelu tehničku kulturu. Mislim, treba tu prepoznati interes grada i da to nije trošak, nego da je to u stvari ulaganje u budućnost, jer je većina tih aktivnosti u stvari posvećena djeci. A proračun je stvarno mali. Recimo kad se usporedi sa sportom, a da ne bi bilo zabune, ja stvarno preporučam svim roditeljima, prvo pošaljite djecu na sport, a onda poslije toga može doći u obzir, jer je to radi zdravlja, a ovo je nekakva nadgradnja, ali možda sva djeca, prvo ima sportova možda koji se zimi i ne mogu toliko kvalitetno odrađivati, a drugo, sva djeca i nisu zainteresirana za sport i treba svoj toj djeci koja možda nisu toliko u sportu dati nekakvu alternativu i čini nam se da je tehnička kultura jako dobra alternativa. Proračun sporta je negdje 20 i nešto puta veći od proračuna tehničke kulture i proračun sporta treba biti puno. Ali evo opet pojedini gradski vijećnici tvrde da treba još sportu dati. Pa vjerojatno treba, ali ne bi trebalo biti i pretpostavljeno da neće biti na račun tehničke kulture i tako dalje, nego da će svi dobiti u skladu sa projektima koje predlažu. Temelj svega trebaju biti nekakvi kvalitetni projekti, trebaju biti nekakvi rezultati, nema problema da budu bilo kakve kontrole financijske ili kontrole rezultata i tako dalje i u skladu sa, kažem, projektima i rezultatima treba biti podjela novca. Naš veliki problem je i prostor. Dosta gradova... Ili imaju sve članice tehničke kulture prostor? Kako to funkcionira kad smo se već dotakli prostora? Pa većina ima nekako je riješila otkad, jer dosta tih udruga u stvari postoji već jako puno godina, tipa, ne znam, radio amatera i tako dalje. Međutim, nama je problem jednog zajedničkog prostora koji bi bio dovoljno velik za različita predavanja i naročito za različite radionice gdje treba puno alata, nekakve opreme i tako dalje. I dosta gradova ima prostor kojim upravlja zajednica tehničke kulture, a mogu koristiti prema potrebi sve udruge. To smo isto upozorili naše u gradu da bi bilo vrlo značajno da se pronađe nekakav prostor koji možda nije atraktivan za druge stvari.
To može biti čak i ono i nekakav recimo podrum, čak smo gledali neku bivšu kotlovnicu i tako dalje, da bi to možda iskoristili za nekakav radionički prostor, jer nam je recimo problem, mislili smo i imamo ljude koji imaju iskustva u pisanju EU projekata i mislili smo se prijaviti na neki od tih natječaja, da dobijemo sredstva za kupovinu opreme, međutim zapeli bi na prostoru, nemamo gdje smjestiti. Recimo, nabavili smo jedan kvalitetan CNC stroj, to je ona laserska obrada različitih rezanja, različitih materijala i nismo imali gdje s njim i sreća imamo jako dobru suradnju sa obrtničkom školom, s njihovim ravnateljem gospodarom Mandićem i onda su nam oni omogućili da taj stroj bude privremeno smješten kod njih u školi, a i oni će ga naravno koristiti tako da stroj ne stoji iskorišten, mi ćemo ga iskoristiti kad treba, ali to bi sve trebalo stati u nekakvom našem prostoru. Recite mi, što radi Centar tehničke kulture grada Dubrovnika? Oni su isto člani zajednice tehničke kulture, nisu baš aktivni. Centar tehničke kulture je osnovan već prije našega mandata, znači prije što smo Jelena i ja prije 2,5 godine krenuli. On je osnovan za nekakve posebne projekte. Sad ima, glavni projekt koji ima su obnovljivi izvori energije kroz Lego kockice, znači Lego ima poseban projekt. To je bilo prošle godine, tako, 2017. Lego radionica. Postoje dvije vrste Lego radionica. Znači jedna vrsta Lego radionica, to je i sad, jedno i drugo je u tijeku. Jedna vrsta Lego radionica je za manji uzrast, to su one klasične Lego kockice i imamo i ekipu studenata koja radi vrlo kvalitetno s djecom. Uvijek se dobije nekakav zadatak i onda djeca to slažu, natječu se i tako dalje. Primijetila sam da dosta članica tehničke kulture grada Dubrovnika ima sličan naziv. Imamo recimo fotoklub Dubrovnik, ili tako? Fotoklub Marin Getaldić, onda informatički klub Dubrovnik, Futuru. Nekako se preklapaju svi, dosta su identični. Ali imate uvijek, to vam je kao sa onim Nimbusom i klubom Dubrovnik. Znači imate jako puno ljudi koji se bave sa sličnim stvarima i onda je u nekom trenutku osnovana jedna udruga koja je imala određene rezultate, onda su postali malo pasivniji, u međuvremenu je osnovana... U biti ovi sad koji su pasivni, oni nisu dobili sredstva iz proračuna. Oni nisu dobili sredstva ili su dobili najviše, ne znam, 1000 kuna recimo ili tako nešto, jer je definitivno jedan od kriterija bio kakve su bile aktivnosti u prethodnom periodu. Vidjela sam negdje podatak da u Dubrovniku, na području Dubrovnika ima čak negdje oko 600 i nešto udruga, ne mogu se sad točno sjetiti konkretne brojke. Je li po vama to previše udruga? I općenito što mislite o stanju udruga u Republici Hrvatskoj? Pa taj dio civilnog društva je... Neki govore da oni sišu državni proračun. Pa teško mi je procijeniti i generalno govoriti za sve udruge. Ja mogu govoriti za udruge tehničke kulture jer znam kako se tu i koja je količina novaca i na koji način se dijele, koji je način kontrole i koji su rezultati i zašto to sve postoji i to mi po meni jako ima smisla. U druga područja koja ne poznam dovoljno sad ne bih ulazio, vjerojatno nije isti način raspodjele, vjerojatno tu i tamo možda ima nekakva negativnost, možda je neka udruga, ali to su vrlo rijetki izuzeci i osnovana samo da bi mali uski krug ljudi, da bi možda crpili novac ili možda da bi, možda ne na način baš takav da bi crpili novac, nego da bi možda svoje hobije ostvarili kroz neku udrugu pa da bi im to bilo financirano. Ali ja mislim da su to stvarno vrlo rijetki izuzeci, da većina udruga stvarno vrijedno radi i da su to vrlo vrijedni volonteri kojima definitivno treba dati podršku i kažem još jedno, na to se nikako ne smije gledati kao trošak. Ali treba provesti kontrole na svim razinama i kontrole i financijske i kontrole rezultata rada i onda će se vidjeti tko radi i tko ne radi. Evo, pred sam kraj, osim što ste predsjednik zajednice tehničke kulture i profesor ste na sveučilištu u Dubrovniku na odjelu za elektrotehniku i računarstvo, kako vam je predavati? Cijeli život ste na fakultetu ili? Ne, nisam. Ja sam prvi dio života. Kakav je rad sa studentima? Odnosno, u prošlom životu sam s kolegama imao informatičku firmu
i tek sam u drugom dijelu, u drugoj polovici života se bavim, ali to mi uvijek bio san na neki način raditi u nastavi i obrazovanju na sveučilištu. I kakvi su studenti? Pa Slušaju li vas? Studenti su dobri, mislim da Jeste li vi dosta strog dobro. profesor? Pa mislim da jesam i da nije to po volji svim studentima, ali ta populacija ima ogromni kapacitet, ogromne mogućnosti i pružit će onoliko koliko vi tražite od njih. A ako vi malo tražite, oni će vjerojatno malo pružiti, ali ako puno tražite, oni imaju jako puno mogućnosti i mogu ostvariti stvarno jako značajne rezultate i mislim da sveučilište u Dubrovniku itekako ima smisla. Evo, mi preko zajednice tehničke kulture pokušavamo biti na neki način još jedna dodatna veza između sveučilišta i tih budućih studenata u smislu učenika, studenata i tako dalje. Sveučilište dosta pomaže i zajednici tehničke kulture i našim udrugama koje se bave srodnim stvarima, ono što se događa na sveučilištu, tako da nam jako često ustupi i prostore, recimo, i opremu za naše aktivnosti i tako dalje. Stvarno je jako dobra suradnja sa sveučilištem. Odlično, to su doista lijepe vijesti. Mario, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i sudjelovanju u intervju tjedna. Hvala. Hvala.